Večeras u dnevniku donosimo. S radom započelo novo pristanište kontejnerskog terminala Brajdica. Ulaganjem u vrijednosti od oko 30 milijuna eura, terminal tehnološki dosegao najviši svjetski rang. Neki Riječani jedva čekaju niže cijene struje na svojim računima, dok su drugi vrlo skeptični da će takvih računa uopće biti. 50 godina Liburnija filma naziv je monografije koju je izdao kino video klub Liburnija film povodom svoje obljetnice. Osnivač kluba bio je vidno dirnut odjecima monografije. Svake godine riječke ljetne noći nude nešto novo. Ove godine s ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, to je svjetska praizvedba talijanske drame Kafka projekt Granice. HNK Rijeka predstavila svog novog partnera, Metronet Telekomunikacije, novi tehnički sponzor riječkog prvoligaša. Prigodnom svečanošću na kontejnerskom terminalu na Brajdici, danas popodne, puštena su u službenu uporabu dva prekrcajna kontejnerska mosta izgrađena u Kini, kojima je mogućnost prekrcaja na Brajdici u najmanju ruku udvostručena. A da na Brajdici ima dosta novosti, svjedoči i nova zgrada carinskog pregleda, koji potvrđuje da terminala radi usklađeno sa svim europskim normama. Pristanište je terminala produljeno za 300 metara. Kapacitet operativne obale sada je 600 tisuća osnovnih kontejnerskih jedinica, pa se može reći da je riječki terminal postao značajni igrač na ovom pomorskom pravcu. Imamo plan da uskoro produbimo dno na terminalu te da omogućimo drugačiji način vezivanja brodova, čime bismo mogli primati još veće brodove i postati značajna luka u regiji. Od 2011. godine na terminal Brajdica je uloženo 28 milijuna eura, a plan je da se u narednih 20-ak godina uloži još oko 35 milijuna. Značajna ulaganja, međutim, očekuju se i na željezničkom pravcu od Rijeke prema Mađarskoj, jer samo kvalitetnom željezničkom vezom sa zaleđem sva ulaganja u terminal mogu dati puni efekt. Pitali smo ministra Hajdaša Dončića kada se očekuje početak investiranja na željeznici. Ja sam rekao dakle, da su ugovori potpisani dakle, sa izvođačima studije za građevinsku dozvolu, što očekujemo dakle, 2015-2016. Nakon toga kreću radovi. Ja duboko vjerujem da će 2018. krajem 2018. i početkom 2019. riječki prometni pravac biti u punoj funkciji, što znači da će biti modernizirana riječka pruga sa dva kolosijeka, dakle od Skradnika pa do Botova, dakle do granice sa Mađarskom, a od Skradnika do Rijeke po postojećoj trasi, ali naravno uz upgrade, to znači uz povećanje protočnosti i u dvije trećine izgrađenje novim kolosijekom. Dočekali smo i to. HEP je snizio cijenu struje za 6%, barem tako smatraju neki od Riječana. Pa mislim da je već i vreme bilo. Mislite da smo dugo i čekali na to? Naravno. A valjda misle da će ljudi biti zadovoljni kad malo su spustili cijene. Sad to jako malo. Trebali malo više. Ukoliko koristite jednotarifni model i struju ste plaćali oko 200 kuna, sada će to biti oko 13 kuna manje. Ako je riječ o dvotarifnom modelu sa cijenom od oko 300 kuna, cijena će biti oko 18 kuna manja. I ministar gospodarstva pozdravlja HEP-ovo sniženje cijene. Mislim da je to konkurentna cijena, realna cijena i nešto što tržište električne energije, danas otvoreno tržište električne energije, može omogućiti u toj mjeri snižavanje cijene. Da, kad je došla konkurencija, ali kaže ministar, cijena se eto nije mogla mijenjati. Tako će se isto vjerojatno nakon 6 mjeseci ili najduže godinu dana se opet ići u korekciju cijene s obzirom na stanje na tržištu. Tada može uslijediti dodatno smanjenje ili neko dodatno povećanje, ali nikad više u ekstremima kako je nekada bilo da se godinama zamrzne cijena na nekom iznosu zbog kao kupovine socijalnog mira, pa onda se dogodi ogroman skok kao što se dogodio prije prošle godine. A kad je riječ o novoj konkurenciji HEP-u u Hrvatskoj, Riječani su skeptični. Ne znam, to je dvosjekli mač. A zašto? A ne znam, recimo sa Telekomom Optimo isto je tako jeftino i poslije Maxom isto tako. Poslije ispadne to skupo? Skupo, normalno. Da. Znači, nema nekog veselja sad? Nema. Bolje je doma biti. To mi je jako lijepa vijest, ali da li će doći do toga, stvarno ne znam. I ako snižavaju cijene, budite uvjereni da će većina ljudi to, jer to je velika stavka za domaćinstvo. Ja još se dvumim, znate. A zašto? A čujte, kod nas je tako, kao i za telefon, razumijete, nekada neko se prebaci vam tamo. Ja se nadam da će biti bolje, jer je konkurencija, ali je stvar u tome što malo sam skeptičan. Znate. A i ministar ne krije skepsu. Danas te iste tvrtke u Njemačkoj prodaju za daleko veću cijenu nego što su ušli na tržište Hrvatske. U Sloveniji je cijena električne energije viša nego u Hrvatskoj, pa bi se skrenio pažnju da oni koji ulaze na tržište ulaze
da bi zaposlili dio tržišta, onda ga vjerojatno sveli na razinu onih koji imaju danas u svojim zemljama. Neki pak tih 6% neće uopće osjetiti. On pusti otvorenu struju, greva špajs ili greva WC, on pusti otvorene, ja ih za njih zatvaram, onda ću valjda isto puno platiti. Znači, vi ćete to nadoknaditi, vi ćete na istome. Na istome. Da je vrijedno čuvati sve što se snima potvrđuje 50 godina Liburnija filma, monografija koja je za obljetnicu današnjeg kino video kluba Liburnija filma sažela radove svih entuzijasta koji vole kameru i film. Monografija je ostvarena uz financijsku potporu grada Rijeke, Primorsko-goranske županije, Hrvatske zajednice tehničke kulture, Hrvatskog filmskog saveza i Zajednice tehničke kulture Rijeka. Posebno je dinut bio jedan od osnivača kluba 15. svibnja davne 1959. godine. Moram vam reći da svi članovi koji su već onda bili u klubu smatrali su da klub nije samo mjesto gdje ćemo mi kamerama, ne znam, raditi neke filmove za kućne albume ili ono što se govorilo obiteljski film. Veći dio tih članova je već onda počeo razmišljati o tome da je film jedno snažno sredstvo s kojim možete poslati i vlastitu poruku i neku tuđu poruku, ali snažnu poruku koja će koristiti zajednici u kojoj smo radili. Onda zapravo vidite da u ovih 5 desetljeća u kinoklubu ove Rijeka da se pratilo razvoj filmske industrije kako kod nas, tako i u svijetu. Znači, krenuli smo sa 9,5 mm, 60. godina smo ovladali osmicom i šesnaesticom, 70. godina smo se služili video formatima, a ove godine, 2013. smo dočekali već sa HD-kom. Znači, kroz ovih 50 godina zapravo imate jednu sjajnu prezentaciju svega onoga što se izmislilo u kinematografiji od zadnjih 50 godina. Ovogodišnje otvorenje 10. jubilarnih riječkih ljetnih noći nikad nije bilo posjećenije, posebno zato jer se poklopilo s ulaskom Hrvatske u Europsku uniju. Ovo je mjesec kad čitav grad postaje jedna velika pozornica koja će do 25. srpnja upriličiti brojni kulturne i umjetničke programe. Svaka je godina posebna, zanimljiva i nudi nešto novo, a krug gledatelja sve se više širi. Od onoga što je pred nama, to je zasigurno premijera talijanske drame Kafka Granice u subotu 13. srpnja. I to je jedan od središnjih projekata ovih riječkih ljetnih noći, jedna fantastična predstava potpuno drugog izričaja od onih koje smo do sad gledali u našem kazalištu, a pogotovo u talijanskoj drami, jedan zahtjevni fizički teatar. A od onog što je bilo, definitivno je najglasnije, da tako kažem, i fantastično kod publike prošao koncert Riječke filharmonije i Riječkih rokera, koji je bio prije 2 dana u Harteri. Ali naravno i svi drugi programi su zaista sjajno popraćeni i sjajno ocijenjeni od naše publike. To nam daje zaista poticaj za dalje i nekakvu garanciju da smo na dobrom putu. 15. srpnja u Prome će biti puštena još 2 kraka na kojima se trenutno obavljaju završni radovi te pripreme za asfaltiranje. Točnije, riječ je o krakovima koji vode prema Velom vrhu te krak koji vodi prema Istarskom ipsilonu. Pajić dodaje kako će do 15. kolovoza u promet biti pušteni zadnji 5. krak između Plodina i Kauflanda, a napominje kako se nadaju da će ovaj dio prometnice biti dovršeni prije tog datuma. Bilo kako bilo, puštanje u promet novog kraka između Lidla i Arube te izlaza prema Veruleli uvelike će pridonijeti normalizaciji protočnosti prometa u gradu, posebice sada, za vrijeme ljetnih gužvi kada se domaćim vozačima pridružuju i turisti, poručuje pročelnik upravnog odjela za komunalni sustav imovinu grada Pule, Damir Prhat. Do sada je ključni problem bio na križanju Vitasovićeve i Motoranske ulice. Novim prometnim rješenjem, puštanjem dijela prometa kroz rotor, će se izbjeći dosadašnje gužve koje su na tom raskrižju se dešavale.
Pajić svojim investitora Hrvatskih cesta još jednom zahvalila građanima na strpljenju i na suradnji tijekom radova, ponovivši kako su uzrok kašnjenja radova bile nepovoljne vremenske prilike, odnosno 39 kišnih dana. Ivan Davidović, predstavnik pulske podružnice Hrvatskih cesta, osvrnuvši se na kašnjenje, kazuje pa kako se s obzirom na sve probleme na gradilištu, projekt vrijedan 50 milijuna kuna, napravio kvalitetno i brzo. A prema njegovim riječima, namjerno se išlo na gradnju ovako velikog rotora s pet izlaza, budući da se željela postići maksimalna sigurnost svih sudionika u prometu. Na današnjoj preskonferenciji nogometnog kluba Rijeka predstavljen je novi tehnički sponzor, Metronet Telekomunikacije. Potpisanom sponzorskom suradnjom sljedeće dvije godine, riječkom prvoligašu osigurana je najmodernija optička infrastruktura. Tako će predstavnici medija od ove sezone, osim bržeg internetskog prijenosa podataka, imati pouzdanu infrastrukturu za vrhunski audio i video live streaming utakmica koje će se igrati na Kantridi. Želja Rijeke je bilo, znači, kako u svim segmentima radimo, podižemo se kvaliteti, tako isto smo i na ovom polju radili. Nakon dvomjesečnih pregovora uspjeli smo sve dogovoriti, staviti potpis na papir. Ono što je još jednu stvar, zaboravila napomenuti, da je ovo ugovor sklopljen na dvije godine. I to je sve na tragu onoga što Rijeka i želi. Mi tražimo, znači, strateške partnere, mi želimo se podizati i dalje u svim segmentima i tu je Metronet tvrtka koja je spremna pratiti nas i dalje. Evo kako nas vrijeme očekuje. Četvrtak nas čeka pojačana naoblaka sa dužim sunčanim razdobljima, osobito u prijepodnevnim satima. Popodne je moguće pojačanje naoblake, a u središnjoj Istri i Gorskom kotaru te u okolici Rijeke mogući su i lokalni grmljavinski pljuskovi. Temperatura zraka bez većih promjena, a puhaće jugozapadni vjetrovi slabijeg intenziteta. U petak se mogućnost lokalnih grmljavinskih pljuskova širi na područje zapadne Istre, osobito oko Rovinja, a mogućih manjih padalina biti će tijekom noći s četvrtka na petak i na Krku i na Hrvatskom primorju. Lokalni grmljavinski pljuskovi mogući su na području cijelog Gorskog kotara. Ipak riječ je o prolaznim neverinima nakon kojih će se ponovo javiti sunce. Dugoročno gledano, prognoza je optimistična. Naravno, pojava lokalnih neverina i dalje ostaje prisutna, ali temeljna značajka vremena u narednih nekoliko dana je sunčano i toplo s laganom naoblakom. Temperature bez većih promjena, oko 30 stupnjeva Celzijusa ili koji stupanj ispod, ovisno o stupnju naoblake ili količini padalina. UV indeks visok, zato se primjereno zaštitite.